Hrvatice i Hrvati. Meni je ovdje velika čast i zadovoljstvo biti s vama na ovome blagdanu, čestitati svim vrijednim ljudima, posebice u HNB-u i posebice u Hrvatskom kulturnom prosvjetnom društvu Jelačić, na činjenici da godinama se obilježava ovaj dan, godinama se dakle, ulaže puno truda, puno radnih sati u tome da ovdje, u ovome dijelu Vojvodine i Srbije, ime onoga što je na moj dragi prijatelj, velečasni Marko Tejađ, danas na misi lijepo rekao, se jedna metafora Hrvatske, a to je sigurno ban Josip Jelačić, kao jedna snažna poveznica između domovinske i iseljene Hrvatske, kao jedan snažan, ja bih rekao, svjetionik u životu hrvatske manjine u Srbiji, dostojno obilježava. Zbog svega toga želim istaknuti kao veleposlanik Republike Hrvatske moje zadovoljstvo, kao što je gospodin Bačić danas naglasio, sa činjenicom da je predsjednik Srbije, gospodin Vučić, najavio da će srpska vlada omogućiti financiranje, omogućavanje da kuća bana Jelačića u Petrovaradinu postane ono što mislim da će biti od velike koristi za hrvatsku manjinu, ali također i za sve građane ovoga dijela Srbije i za veze na kraju između Hrvatske i Srbije, a to je da rodno mjesto i rodna kuća bana Josipa Jelačića postane u pravom smislu riječi spomendom. Takav će spomendom i takva kuća omogućiti, uvjeren sam u to, da Hrvati u Vojvodini, da Hrvati u Srbiji zaista na puni način, na pravi način, dakle, mogu emancipirati i u svakom slučaju koristiti sva ona manjinska prava koja su zagarantirana i državnim sporazumom između Hrvatske i Srbije, koja su naglašena u Subotičkoj deklaraciji i koja su jedan sastavni dio svih onih europskih vrijednosti koje želimo u najboljoj namjeri da Srbija u svakom slučaju primjeni u svakodnevnoj praksi i zbog svega toga mislimo da, kao što je danas već ovdje naglašeno, da će ta kuća i spomenom tog svjetionika hrvatske povijesti bana Jelačića omogućiti ono što je bitno, kao što sam već rekao, ispunjavanje manjinskih prava u punome smislu riječi. Kuća bana Josipa Jelačića će u tom smislu biti i mjesto okupljanja, mjesto hrvatske sinergije ovdje u Petrovaradinu, ali u Vojvodini i u Srbiji i u svakom slučaju mjesto jednog hrvatskog jedinstva toliko potrebnog da bi u pravome smislu riječi došlo do provedbe i punog života jedne manjine kao što je hrvatska manjina, ne povijesne manjine u Srbiji. S tim u vezi, poštovane dame i gospodo, ja vam želim kao novi hrvatski veleposlanik čestitati ovaj veliki dan, zaželiti vam dalje u daljem radu puno uspjeha i obećati vam, a to danas pokazuje i nazočnost najviših dužnosnika koji se bave hrvatskim manjinama i hrvatskih iseljenika u svijetu, dakle, kao i punog sastava hrvatske diplomacije, da ćemo na tome putu svesrdno pomagati. Puno vam hvala, sve najbolje i